Dobar dan svima. Kako bismo dobili uvid u trendove i izazove u sportskom sektoru i bolje razumjeti kako unaprijediti i razviti sport u našoj zemlji, pitali smo hrvatske sportske djelatnike i organizacije što misle o nekim od najvažnijih tema u sferi sporta. Istraživanje nam je pokazalo da ispitanici smatraju kako je promocija javnog zdravlja, dakle zdravlje opće populacije, najvažniji prioritet vladinih sportskih inicijativa. Također, većina smatra da je potrebno razviti nove komercijalne modele za privlačenje investicije u sportski sektor. Organizacije prepoznaju i potencijal korištenja generativne umjetne inteligencije, iako njih čak 95% još uvijek nema strategiju za njenu implementaciju. Kad je riječ o ženskom sportu, 78% stručnjaka predviđa dvoznamenkasti rast prihoda u narednih 3 do 5 godina, ako se postigne veća medijska pokrivenost i promocija. I na kraju, financijski izazovi ostaju glavna prepreka za organizaciju velikih sportskih događaja, a očekuje se da će se ti izazovi rješavati novim modelima organizacije događanja. Više detalja i druge zanimljivosti pročitajte u našem izvješću.